Da, prvenac i rekao bi jako važan gol, jer kada smo gubili 1-0, tada smo pali i psihički, a i fizički uslijed ovoga teškog terena. Tako da nam je taj gol vratio nas u život i dao nam tu neku još snagu koju smo trebali za taj preokret, jer mi nismo ni prije utakmice bili zadovoljni bodom, tako da želili smo ta sva tri boda i drago mi što smo tu na kraju stvarno. Dobro je vidjelo se da pogotovo prvo poluvrijeme da smo ih imali tu na njihovih 30-40 metara. I opet ću ponoviti, uslijed ovog teškog terena, teško je bilo to probiti, jer imali smo neki, ajmo reći, tih tehničkih grešaka zbog terena i nismo uspjeli tu neku igru našu da napravimo. Mislim da je bio bolji teren, da bi to puno bolje išlo, ali eto, šta je tu je, tako nam je, kako nam je. I bazirali smo se na te duge lopte na Nikolića, gdje probamo spustiti da se mi pridodamo i mislim da smo većim dijelom utakmice to i uspjevali. Po meni je zaslužena pobjeda. Osijek, mislim, nije naivna ekipa, dobro stoje na terenu, imaju par dobrih igrača, ali po meni mislim da smo danas pokazali više i da smo zasluženo slavili. Imamo, ajmo reći, ove tri lakše utakmice, mada u Lig 10 nijedna nije lagana, ali lakša je nego, na primjer, protiv Dinama ili Hajduka ili Rijeke kad igraš. Tako da sad idemo, nam jako bitna pobjeda, zato što imamo novog trenera, malo smo se promijenili u ekipi, tako da s pobjedom smo krenuli, ajmo reći, u neke nove utakmice, tako da imamo sad utakmicu u Zaprešiću, gdje idemo, ajmo reći, malo lakše se diše nego da smo danas igrali neriješeno ili ne daj Bože izgubili. Mislim da tamo nemamo što izgubiti, to ćemo ići na pobjedu, posle toga nam dolazi Zagreb i tu isto želimo pobjedu i s tim da se primaknemo još bliže vrhu.